U zgradi građenoj 1964. koja je zaštićena kao pojedinačno kulturno dobro, smjestio se danas renovirani stan tročlane obitelji. No nije uvijek odisao modernošću kao što je to danas slučaj. Stan je vlasnica kupila u originalnom stanju. Znači, u njega se nije ulagalo u bitnoj mjeri još od doba same izgradnje. Mi smo se odlučili da samo oplemenimo postojeće prostorne kvalitete, a da ne ulazimo unutra u neke bitne preinake, jer je bilo bitno da stan bude funkcionalan. Pregradni zid između kuhinje i dnevnog boravka je srušen, čime se dobio otvoreni prostor, a da bi se i dalje od njega mogao odijeliti spavači dio, postavljena su klizna vrata. Postojeći pod je bio klasični hrastov parket lijepljen na izliveni bitumen, što je osobito zahtjevno kao podloga. Zbog toga smo takozvani seljački pod morali lijepiti na novu podlogu, a to su bile OSB ploče koje su bile šarafljene u nosivu glazuru kako ne bi došlo do vitoperenja. Stan je koncipiran na način da je zadržao dvije spavače sobe, a dnevni boravak se manjim intervencijama može pretvoriti u dodatnu spavaču sobu. Obje sobe i dnevni boravak imaju izlaz na lođu, čime se potpuno povezao unutarnji i vanjski prostor. Cijeli koncept interijera je rađen na način da bude što neutralni dizajn, da sve intervencije budu rađene na način da se formira jedan okvir za svakodnevni život, ali i za povezanost sa vanjskim prostorom, da ti predivni pogledi koji su usmjereni na trešnjevačke krovove ili na sjever prema Sljemenu budu što prisutniji u interijeru. I zbog toga smo odlučili za što veće staklene stijene prema jugu, prema lođi. A za povezanost s prirodom pobrinule su se i brojne biljke, čije prisustvo u interijeru ostavlja moderan i istovremeno smirujući dojam. Prisutne su u svim prostorijama doma, od kojih se posebno ističe kuhinja rađena po mjeri. Zidne obloge od keramičkih pločica su leitmotiv koji se osim u kuhinji pojavljuje i u kupaonici. Njihova savršeno nivelirana izvedba s manjim nišama je bila keramičarima vrlo izazovna. Postojeći stropovi su bili neravni, to se osobito je došlo do izražaja kad se pregradni zid porušio, pa su bile žbuke na različitim nivoima. Da bi taj problem anulirali, smo napravili spuštene stropove gotovo preko cijelog stana, a u prostoru kuhinje smo dodatno ga niče spustili zbog ugradbene rasvjete i zbog ugradnje odvoda nape. I dok je šank u kuhinji osmišljen kao dodatni radni prostor prilagođen današnjim uvjetima rada od doma, pojedini elementi u dnevnom boravku su skriveni. Elemente za koje smo smatrali da nisu predmet osobitog vizualnog interesa smo nastojali sakriti, kao što je klima uređaj koji se koristi samo jedan dio godine, pa smo ga onda integrirali u stolariju. A nekoć zasebni kupaonica i WC integrirani su u jednu cjelinu, a u unutrašnjosti kupaonice izgrađena je mala oaza opuštanja. Niša smo posebno oblikovali da bude koji je na mali izdvojeni prostor unutar kupaonice. Možda je zanimljivo da i ona ima isto prozor i malo klupica. Velikim ogledalom vizualno je povećano predsoblje ovog stana od 80 kvadrata. PVC stolarija koja je na zatvorima je tu jedina privremeno rješenje, jer će vlasnici u sklopu temeljite obnove zgrade postaviti drvenu. Sve u stanu je napravljeno po mjeri da zadovolji funkcionalne i estetske zahtjeve mlade obitelji, i to vrlo uspješno.